Skreni pogled, svrni pogled, vidi o čemu se radi. Jer nadprirodna sila je na djelu. Kad neuka šveta prima unutrene riječi najviše mudrosti koje odražavaju očevu ljubav bez pripreme. Tako što prima ili čuje jednu dvije riječi, zapiše i onda još jednu dvije, onda nastane rečenica i onda objava i onda cijelo tijelo otkrovenja od 9030 objava. Ti moraš shvatiti, čak i ako nisi naklonjen, ako si protivan jer si u drugoj crkvi, da je nadprirodna sila na djelu. A ako si iskreni tražitelj, ideš k onome koji je izvor istine, pitaš ga, uvedi me u svoju istinu po obećanju svome iz Ivana 16.13 i zaštiti me po Mateju 6.11 i onda kreni čitat u ljubavi prema dobru i prema istini, ne pred rasudom o tome da imaš istinu i da uspoređuje sa svojom lažnom doktrinom, i on će te objaviti da li je to istina od njega ili nešto od ljudi po Ivanu 7.17. Amen.